Slovenija počela sa postavljanjem žičane ograde na granici sa Hrvatskom. U četvrtak ponovno počinje popularni zaprešički kviz. Izložba Zaprešić kroz objektiv održana u klubu umirovljenika. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Kao što je i najavila, slovenska strana je počela sa postavljanjem bodljikave žice duž slovensko-hrvatske granice. U Vukovom selu u općini Marija Gorica, na granici u Sutlu, slovenska vojska već je postavila bodljikavu žicu dužine nekoliko stotina metara. Premijer Slovenije Miro Cerar kao razlog postavljanja žice navodi želju da se spriječi humanitarna katastrofa, do koje bi zimi moglo doći ako bi imigranti dolazili na granicu u velikome broju. No prijevoz izbjeglica vlakom do Dobove za sada ostaje. Evo što građani Zaprešića misle o postavljanju žice. S jedne strane mislimo ovom slovenskom potezu da mu je Mađarska zapravo bila drugi primjer i lakše je sjediti, ono, ići linijom manjeg otpora. Naravno, ili nemojte ih pustiti odande gdje trebaju krenuti, ili ti pustite normalno da odu tamo gdje ih mogu se primiti i normalno živjeti, ako smo ljudi, ne? Svako štiti svoje interese kako zna. Očito da svi znaju osim nas kako se štite interesi. Ako su Mađari to napravili, Slovenci napravili, ne vidim razloga zašto i mi ne bi. Ja ne znam je li to baš u redu, baš kažu na radiju da se baš ne s time slažu. Ne? Da je trebalo to dole, Grčka, na početku to, ako treba tome reći stop. Ako ćemo stavljati žice, onda sve članice Europske unije neka stavljaju žice. Nećemo primati izbjeglice. Ako ih primamo, neka sve, da ista pravila važe za sve. Obavještavamo vozače da će započeti radovi na državnoj cesti D225 ulica Maršala Tita u smjeru Zaprešića i to od raskrižja željeznički kolodvor Kaufland do Karbona. Radovi će trajati do 19. studenog, pa se vozači mole za razumijevanje i poštivanje privremene prometne regulacije. Nove vrste pitanja, puno više ekipa i ono najvažnije, puno više zabave za sve sudionike, najbolja je najava za treću sezonu Zaprešićkog kviza. Kviz počinje sutra u 20 sati sa divizijom Jelica Jug, a u petak u isto vrijeme starta za diviziju Ban Jelačić u prostoru Goldfingera. Ovaj četvrtak počinje nova sezona popularnog Zaprešićkog kviza, koji osim što će ove godine biti najveći do sada, sa sobom donosi i brojne novosti. Sezona je opet veća od ove prethodne, rekordan broj ekipa, 41 prijavljena ekipa. Nakon eto nekoliko mjeseci pauze, nije se osim ljeta odvukla se i malo i u jesen zbog renovacije prostora u kojem se kviz održava i vjerujem da su sada već svi skupa nestrpljivi i očekuje nas jedna zanimljiva sezona. Ove godine biti će i bogatiji nagradni fond za najbolje ekipe kviza. Naravno, ovogodišnje nagrade su opet vrlo vrijedne, još vrijednije nego prošle godine i osim najbolje ekipe na kvizu, znači po znanju, bit će tu još čitav niz drugih nagrada kako bi što više ekipa bilo zadovoljno svojim učestvovanjem na kvizu. Svi oni koji su se željeli prijaviti na kviz, a do sada to nisu još napravili, imaju još uvijek šansu. U ovom trenutku primamo rezerve, znači primamo eventualne rezerve s obzirom da smo sada popunjeni, međutim vidjet ćemo kad postavimo prva dva, tri kola da li će u lokalu biti eventualno još mjesto za poneku ekipu, tako da ako je netko zainteresiran da pače može se javiti, stavimo ga u red čekanja, ako sve vidimo da je u redu da možemo primiti još ekipa, automatski su unutra. Što im toplo preporučuju i dosadašnji natjecatelji kviza. I stvarno mogu reći da je to jako dobar način da se provede slobodno vrijeme. Dakle, osim nekakvog druženja s prijateljima i onoga što bi radili inače, možemo odgovarati na pitanja, malo provjeriti svoje znanje i nadopuniti ga. A oni koji se nisu prijavili na kviz, moći će uživati u bogatom zabavnom programu. Ali oni koji ne igraju da dođu malo vidjeti kako je to na kvizu, kako je odlična za frkancija, a možda što je dosta bitno i za sve i one koji igraju i koji ne igraju, svaki petak nakon kviza očekuje nas live svirka do ranih jutarnjih sati, dakle dobra zabava do dugo u noć. Kviz će se održati u prostoru Goldfingera, a počinje u 20 sati sa divizijom Jelica Jug.
Miroslav Končevski, fotoreporter sa dugogodišnjim iskustvom, odlučio je Zaprešiću povodom 20. rođendana pokloniti izložbu. Izložba pod nazivom Zaprešić kroz objektiv inspirirana je autorovim najdražim motivima grada. Kako izgleda Zaprešić kroz objektiv jednog iskusnog fotoreportera mogli smo vidjeti u prostoru Doma umirovljenika. Autor Miroslav Končevski dugi je niz godina bio vanjski suradnik Vjesnika. U Zaprešić se doselio 1980. i ovaj grad u njegovom srcu zauzima posebno mjesto. Zaprešić mi je ostao u srcu od prvog dana kad sam došao do današnjeg dana. Zato njemu posvećujem gradu Zaprešiću ovu izložbu, ove fotografije i za njegov 20. rođendan. Umirovljenici su naravno prezadovoljni izložbom koja im je uvelike osvježila prostor. Pa izložba je prekrasna, iznenađujuće zato što koliko god poznamo Zaprešić, na ovaj način ga još nismo gledali. Tim prije što svi mi slikamo pomalo, ali ovo su baš slike posebnog ugođaja, recimo to tako. Znalački napravljeno. Osvježava prostor, osvježava, prikazuje stvarno, vidi se da je to umjetnik velikog stila, smisla, da je radio i da je komponirao i staro i novo i Zaprešiće. Evo, gledajući u izložbu, meni još ljepši nešto je. Za snimiti kvalitetnu fotografiju nije dovoljno samo kliknuti fotoaparatom, nego je potrebna podrobna priprema. Treba promatrati nekoliko dana i onda kad se odlučite iz kojeg kuta snimiti i na koji način, onda to realizirate. Po tjedan dana, zato da mi nadođu oblaci i da bude, na primjer, crkva u sredini, a oblaci sa strana. Ovom izložbom autor je htio pokazati dio svog dosadašnjeg rada posvećenog Zaprešiću, a uskoro nas čeka i nova izložba, svojevrsni nastavak ove, jer svi radovi nisu mogli stati u prostor. Danas se slavi blagdan Svetog Martina, odnosno popularno Martinje. U skladu sa običajima i tradicijom, na dan Svetog Martina se njeguje tradicionalni pučki običaj simboličkog prevođenja mošta u mlado vino, takozvano krštenje vina, a od jela se najčešće priprema martinska guska i mlinci. Policija je utorak zabilježila jednu prometnu nesreću, više u izvješću. Od događaja koji su se dogodili tijekom 24 sata na postranom području policijske postaje Zaprešić, izdvojili smo jednu prometnu nesreću sa materijalnom štetom između dva osobna automobila, a koja se dogodila u gradu Zaprešiću, ulici Bana Josipa Jelačića, kod broja 43. Policijski službenici prometne policije izvršili su očevid. Knjižnica Antuna Kovačića ugošćuje danas u 18.30 akademika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti te autora i urednika znanstvenih i stručnih radova, knjiga i udžbenika Vladimira Para. Tema predavanja je Misteri svjetla. Poštovani gledatelji, hvala vam na pažnji. Pratite nas ponovno sutra u 17 sati. Do tada, doviđenja.